Lijepi pozdrav, dobrodošli u još jednu meditaciju sa frekvencijama rekonektivnog iscjeljivanja. Prije nego što krenemo s meditacijom, htio bih vas pozvati na radionicu rekonektivnog iscjeljivanja 19. listopada u Varaždinu. A, Sesije osobne rekonekcije u Splitu od 25. do 27. listopada i na seminar rekonektivnog iscjeljivanja u Zagrebu 9. i 10. studenog i u Beogradu 31. novembra i 1. decembra. A, u Zagrebu je još ostalo samo 3 slobodna mjesta za seminar u Zagrebu, tako da ako razmišljate, prijavite se što prije dok još ima slobodnih mjesta. A sada idemo polako s meditacijom. Ugodno se smjestite. Možete sjest u naslonjač ili legnite na leđa. Zatvorite oči. I pozovemo frekvencije rekonektivnog iscjeljivanja koje se nalaze u svakom djeliću prostora i vremena i iznad prostora i vremena, da se povežemo s njima. Dovoljna je naša usmjerena pozornost prema ovom polju energije, svjetlosti i svijesti i kroz ovu našu usmjerenu pozornost mi otvaramo vrata, otvaramo portal da cjelokupno naše biće uronimo u ovo postojanje u ovu bezuvjetnu ljubav koja ima snagu da transformira sve ono u nama što nije u balansu, sve ono u nama što nam ne služi u ostvarivanju naše svrhe u ovom životu. Ali isto tako ove frekvencije imaju moć da nas usmjere i probude one naše potencijale
koje smo došli da ostvarimo u ovoj realnosti, u ovoj inkarnaciji, u ovom trenutku. Ne morate ništa činiti. Ono što je potrebno jeste vaše prepuštanje. Prepuštanje bez konkretnog očekivanja, prepuštanje bez potrebe da kontroliramo primanje svjetlosti i svijesti iz ovog polja, prepuštanje u spoznaji da smo dio ovog polja, ove frekvencije, da ova svijest zna sve o nama i da nas može uskladiti s našim najvećim potencijalom i za naše najveće dobro. Na individualnom nivou i na kolektivnom nivou. I samo osjećajte. Ove frekvencije vibriraju svaki atom vašeg tijela. Vaše stanice, organe, čakre i žlijezde. Vaše energetsko tijelo.
Ove frekvencije nas kalibriraju kako bismo ušli u stanje mira, stanje neutralnosti, u kojemu se izdižemo iznad polariteta našeg uobičajenog bivanja. I u ovoj neutralnosti nismo prijemčivi da primamo frekvencije koje nas transformiraju, ali istovremeno u ovoj uronjenosti, u ovo polje, mi se ponovno povezujemo sa cjelokupnošću našeg bića i osjećamo da nismo odvojeni, nego da smo dio cjelokupnog postojanja, da smo nerazdvojivi dio cjelokupnog postojanja. I kao takvi možemo se transformirati ali nikako i nikada ne možemo prestajati postojati.
Ne morate ništa činiti. Samo posmatrajte i osjećajte ovo stanje bivanja. Mi smo došli iz ovog polja, iz ove frekvencije. I potpuno je prirodno da se s njom integriramo. Dovoljno je samo da usmjerimo svoju pozornost, da si dopustimo da iskoračimo iz konstrakta našeg ljudskog sepstva. Tako jednostavno, kroz usmjerenu pozornost. Ove frekvencije koje sada osjećate ne dolaze od nekud izvana. One su unutar vas i one su prisutne u svakom djeliću prostora i vremena. One su energetska, svjesna pozadina realnosti u kojoj jeste, koju percipirate. Ove frekvencije samim svojim bivanjem utječu na svaki aspekt vašeg bića. Ukoliko kroz vašu usmjerenu pozornost otvorite portal da se s njima povežete.
Samo posmatrajte, samo osjećajte i potpuno se prepustite. Osjećate li u ovom trenutku kako ste puno više od vašeg tijela, vaših misli i osjećaja? Osjećate li u ovom trenutku kako možete biti slobodni od svih vezanosti? To je zato što u ovom trenutku uronjenosti u polje frekvencija rekonektivnog iscjeljivanja, u polje jedinstva, vi imate percepciju onog što stvarno jeste. Bezvremenska, vječna svijest. I jedno ste sa svime što jeste. Ne osjećate se odvojenima. Nema potrebe u ovom stanju bivanja da ovisite o bilo kome i ili bilo čemu. Jer sve je dio vas i vi ste dio svega. I kao takvi ne možete biti bolji ili lošiji od nekog drugog, odnosno od svega što jeste.
Vaša vrijednost proizlazi iz toga što jeste. I to je dovoljno. Svaki trenutak uronjenosti u ovu svijest, u ovo polje, potvrđuje ovu vašu vrijednost koja je konstanta i koja ne može nestati. Samo osjećajte, samo posmatrajte. Vaše bivanje je dovoljno. Svaki pokušaj da nešto činite kako bi se jače povezali s ovim poljem će samo umanjiti njegovo djelovanje. Mi smo naučili da moramo nešto činiti. To je paradigma naše fizičke realnosti. Ali u povezivanju sa ovim frekvencijama ta paradigma ne vrijedi. Dovoljno je samo biti, prepustiti se. Dopustite si to. Dopustite si da kroz rezonancu sa ovim frekvencijama transformacija se dešava bez činjenja, kroz vibraciju. Ova transformacija će biti takve kvalitete da nema prostora za pogreške
jer ova transformacija proizlazi iz rezonance sa vašom primarnom vibracijom. Vibracijom bezuvjetne ljubavi. Vibracijom onog što jeste. I zato si dopustite povjerenje u ovu energiju, u ove frekvencije i u same sebe. U ovom trenutku vi primate svjetlost i vi donosite svjetlost na ovu planetu na ovu razinu bivanja. Kroz ovu konekciju vi ne iscijeljujete samo sebe. Vi iscijeljujete, vi dajete svoj obol iscijeljenju cjelokupnog čovječanstva i svega što jeste na ovoj ravni bivanja. Jer vi u ovom trenutku ove frekvencije unosite kroz svoju prisutnost, kroz svoje iskustvo u ovu razinu ravni postojanja. Sada usmjerite pozornost na područje svoga srca i samo posmatrajte što osjećate. I ovo što osjećate ovo što emitirate u ovom trenutku utječe na cijeli univerzum, na cijelo postojanje
na cijeli konstrakt vremena, na vašu, odnosno na cjelokupnu prošlost i budućnost. Svaki put kad si dopustite ovu konekciju, vi iscijeljujete sebe i druge. Vi činite jedan mali iskorak u evoluciji čovječanstva i više. Polako budite svjesni svoga disanja, budite svjesni svoga tijela, kada budete spremni, možete polako otvoriti oči. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u ovoj meditaciji. Sljedeća meditacija sa frekvencijama rekonektivnog iscjeljivanja biti će sljedeće nedelje. Ponovno u 8 sati na YouTube kanalu Svemir Kovač. Želim vam ugodan dan, lijepi pozdrav i svako dobro.